Srdačan pozdrav i dobrodošli u nova izdanje emisije Iz srca Europe iz Europskog parlamenta u Strasburu. Nastavljamo sa emisijama i u 9. sazivu Europskog parlamenta. Ja sam Alen Legović. Gosti današnje emisije su Željana Zovko, hrvatska zastupnica u drugom mandatu u Europskom parlamentu, i Tomislav Sokol, novi hrvatski HDZ-ov zastupnik u Europskom parlamentu. Dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Gospođo Zovko, pred vama i vašim kolegama i kolegicama iz Hrvatske EPP delegacije, koja broji 4 zastupnika, pored vas tu su i zastupnica Dubravka Šuica, te novo izabrani zastupnici Karlo Ressler i Tomislav Sokol, veliki su izazovi. Stoga pitanje, koji će biti vaši prioriteti u idućih 5 godina? Pa evo, moji prioriteti bit će prioriteti istovremeno HDZ-a, znači prioriteti za koje smo se zalagali u okviru naše kampanje. To je jedna jaka Hrvatska pozicionirana u okviru Evropske unije i na jednoj globalnoj vanjsko-političkoj sceni. Moja specijalnost je vanjska politika i ja ću djelovati kroz odbor za vanjsku politiku, istovremeno i kroz odbor za obranu i sigurnost. Znači, mir i sigurnost na granicama jugoistočne Europe i pozicija Hrvata u Bosni i Hercegovini, znači jedna zemlja koja je na granici sa Republikom Hrvatskom i za koju Republika Hrvatska ima apsolutno jedan određen i afinitet, i velika je odvjetnica za njenu integraciju u Evropsku uniju, ali sa jednakopravnim Hrvatima u okviru te zemlje. I zemlju koja, znači, granicu Republike Hrvatske treba apsolutno zaštititi. Mi vidimo i velike migrantske valove koji su sada pojačani sa nadolaskom, znači, i ove toplije sezone. Sve su to neke teme kojima ću se baviti kroz vanjsko-politički odbor i kroz pododbor za sigurnost, a istovremeno ću pokušati djelovati kroz odbor za kulturu. Znači, imat ćemo jednu veliku priliku u ovom mandatu da imamo i mjesto u odboru za kulturu. Djelovat ću na valoriziranju hrvatskog jezika, hrvatske kulture, hrvatskog identiteta kroz sve ono što Evropska unija može učiniti na ovom pogledu. Gospodine Sokol, novi ste hrvatski zastupnik izabran na 9. sazivu Evropskog parlamenta, pa i vama pitanje, koji su to prioriteti vaši osobni, izazovi za hrvatsku stranku, pa možda i generacijski izazov? Hvala lijepa. Moj prvenstveni interes je zastupati interese onih koji su nas izabrali, a to su Hrvatice i Hrvati, odnosno građani Republike Hrvatske, u Europskom parlamentu. Europski parlament je jedina izravno birana institucija Europske unije i kao tako je zapravo ključ te demokratičnosti samog procesa i same integracije. Zato je izuzetno bitno da imamo kvalitetne ljude koji su u stanju artikulirati te interese onih koji su nas izabrali upravo u europskim institucijama. Veliki su izazovi pred nama, nešto od toga je Željana već spomenula, poput migracija, apsolutno. Moj stav je, tome sam govorio u kampanji, da smo apsolutno protiv ilegalnih migracija, za kontrolu vanjskih granica, za integraciju Hrvatske u punom smislu u šengenski prostor. Mislimo da je to strateški nacionalni interes i to je svakako nešto za što ću se ja osobno zalagati. Naravno, bitni su odbori. Znači, ja bih, koliko znam, trebao biti u odboru za unutarnje tržište i zaštitu potrošača i kao zamjenski član u odboru za energetiku i istraživanje, znači u ITRE odboru i za industriju. To su izuzetno važni odbori. Industrijska i ekonomska, gospodarska politika Europske unije su zastupljene u njima. Tu je pitanje zaštite potrošača, nešto čemu se puno govorilo u Hrvatskoj. Ja ću se svakako zalagati i boriti za to da naši potrošači budu u punom smislu ravnopravni s onima iz ostalih dijelova Europske unije. Još je puno prostora tu ostalo, puno regulatornih aktivnosti, puno propisa koje još treba donijeti, ali i praksi koje treba uskladiti, i tu ću svakako boriti se za interese onih koji su me tu izabrali, a to su građani i građanke Republike Hrvatske. Pitanje industrijske politike, energetike i istraživanja također za Hrvatsku izuzetno važno. Jako puno financijskih sredstava je tu na raspolaganju. Nama je energetika izuzetno bitna, energetska samodostatnost Republike Hrvatske, odnosno diverzificiranje dobavnih pravaca energenata u Republici Hrvatskoj. To je izuzetno važno i za nacionalnu sigurnost i na kraju krajeva u nekom širem smislu i za garancije nacionalne suverenosti. Znači, ukoliko imamo
pokrivene izvore energije na način da ne ovisimo o jednom izvoru, da ne ovisimo o možda jednoj kišnoj sezoni ili sušnoj sezoni itd. ili o nekakvim političkim krizama u drugim zemljama. Mislim da je to za nas izuzetno važno i to je nešto za što ću se svakako zalagati. I ono što bih posebno istaknuo je, mislim da EU treba još poraditi. Svi mi trebamo poraditi na približavanju samih europskih politika građanima, da trebamo pokazati koliko su te politike bitne za njih, koliko utiču na svakodnevni život svih nas u Republici Hrvatskoj. Ja ću se svakako boriti da se ta percepcija EU promijeni koja postoji kod dijela ljudi, da je ona nekakva zajednica neizabranih birokrata. Mislim da to nije tako. Mislim da EU jako doprinosi boljitku svih nas u Republici Hrvatskoj i svakako ću se boriti da se što više približimo građanima i nastojat ću sa građanima imati što više interakcije. To smo već počeli u kampanji. Znači, s jedne strane, obišli smo cijelu Hrvatsku, sve županije, tu smo mogli čuti što ljude muči, ali čuti njih puno prijedloga, sugestija, problema koji ih muče i na koje mi trebamo rješavati, jer to je na kraju krajeva i naša zadaća u samom Europskom parlamentu. Mi smo tu radi ljudi, nismo tu sami radi sebe. A s druge strane, isto tako i da njima prenesemo koje sve mogućnosti EU daje u smislu poduzetništva i velikih projekata, infrastrukturnih, zaštite nacionalne sigurnosti granica, znači su one stvari koje su od izuzetnog značaja za Republiku Hrvatsku u budućnosti. To su svakako one stvari za koje ću se boriti, dakle da ljudi u Hrvatskoj stvarno te EU imaju koristi, da su svjesni koliko imaju koristi i da na taj način i štitimo i nacionalne interese, jer primarni nacionalni interes je imati bogatu, razvijenu Hrvatsku iz koje mladi neće odlaziti, nego će ostati i zasnivati obitelji u njoj i to je ona ključna stvar. I na kraju bih samo još istaknuo svakako afirmacija demokršćanskih vrijednosti koje su korijenu i HDZ-a i Europske pučke stranke kojoj mi pripadamo, to je zaštita obitelji, to su načela poput solidarnosti, supsidijarnosti, da se odluke donose na nacionalnoj razini, koje se mogu donositi na nacionalnoj razini, što je izuzetno bitno iz perspektive hrvatske suverenosti, koju mi svakako štitimo u okviru koje nam EU daje. To su svakako one temeljne vrijednosti za koje se svi mi zalažemo, za koje ću se ja zalagati u Europskom parlamentu. Hvala vam i među ostalim i ova emisija služi tome da eto, približimo i vas i europske institucije našim građanima, našim gledateljima i slušateljima diljem Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Izbori za Europski parlament su krajem svibnja, evo već iza nas više od mjesec i pol dana skoro. Europska pučka stranka je relativni pobjednik i ovih dana intenzivno se vode pregovori oko toga tko će preuzeti koju funkciju u najvažnijim europskim institucijama. Znamo da najvažnija funkcija je ona predsjednika Europske komisije, gdje je špicen kandidat Europske pučke stranke Manfred Weber. Gospodine Sokol, kako će, u kojem smjeru, odnosno što je ono najvažnije za EPP, za HDZ i za vas osobno u cijelom ovom procesu? Ono što je bitno je da malo pojasnimo samu proceduru. Dakle, tu su dvije ključne institucije, Europsko vijeće i Europski parlament. Znači, obje te institucije sudjeluju u izboru predsjednika Europske komisije. Europsko vijeće je to koje predlaže, Europski parlament potvrđuje. Europski parlament, kao što smo rekli, je neposredno izabrano tijelo koje zastupa građane. Znači, građane Republike Hrvatske i drugih država Europske unije. Znači, mi za koji smo zastupnici smo izabrani direktno od građana. S druge strane, Europsko vijeće je jamac zaštite nacionalnih interesa i nacionalne suverenosti. Jer tu sjede šefovi država i vlada i oni zastupaju onu u punom smislu, odnosno onu mužem smislu, nacionalne interese i interese svojih država. I upravo ta većina, ta posebna kvalificirana većina, gdje nije riječ o običnom preglasavanju, nego je potrebna puno veća većina od 50% da bi se nekog izabralo, je garant da i male države, kao što je Republika Hrvatska, imaju važan utjecaj tu i da ih se ne može samo tako zaobići u donošenju važnih odluka. Zbog toga je bitno da se ta odluka konačna usuglasi i na razini država i na razini Europskog parlamenta. To je onaj bitni kontekst koji trebamo objasniti da ljudi shvate zašto je bitno i Europsko vijeće kao jamac zaštite nacionalnih interesa i nacionalne suverenosti i Europski parlament. E sad, što se tiče konkretnih izbora, Europska pučka stranka je relativni pobjednik. Ona je to dosta uvjerljivo ako se usporedi sa drugim strankama poput socijaldemokrata i tako dalje. I mislim da je temeljno i normalno demokratsko načelo da ona pojedinačno najjača stranka koja je relativni pobjednik da i kandidata, odnosno predsjednika Europske komisije. Mislim da je tu stvar potpuno jasna, da Europska pučka stranka treba imati predsjednika Europske komisije i da to treba biti osoba koja će se zalagati upravo za one naše vrijednosti, demokršćanske vrijednosti, solidarnosti, osobne odgovornosti, socijalno-tržišnog gospodarstva, koje su u koru ne samo Europske pučke stranke, nego i Europske unije. Ja bih samo napomenuo da su upravo oni osnivači Europske ekonomske zajednice iz koje je nastala Europska unija, poput Adenauera, De Gasperi i tako dalje, bili
demokršćani i iz obitelji ove naše Europske pučke stranke. To su temeljna načela na kojima se zasniva Europska unija, su upravo demokršćanska načela naše političke obitelji. Nama je jako važno da ta načela budu i dalje zaštićena i kroz djelovanje Europske komisije i predsjednika Europske komisije. Europska komisija ima pravo zakonodavne inicijative, predlaganje europskih propisa, uredbi, direktiva i zato je izuzetno bitno da na njenom čelu bude netko tko će te vrijednosti moći zastupati. Gospođo Zovko, možete nam opisati malo atmosfere? Ovo je danas i jučer prvi dani novog saziva Europskog parlamenta. Imate čitav niz novih kolega iz drugih zemalja članica. Imamo jako puno Britanaca koji zapravo su trebali već napustiti Europsku uniju, ali tu su na hodnicima. Dvije, tri reći možete opisati malo atmosferu, pa i u vašoj Europskoj pučkoj stranci. Pa evo, znači, mi imamo 60% novih ljudi, dosta od tih ljudi su mladi ljudi, izuzetno mladi ljudi, nova lica za koje je ovo veliko i novo iskustvo, tako da je osvježavajuće vidjeti taj entuzijazam s kojima ti mladi ljudi su došli, sa kojima pokušavaju, znači, se pozicionirati. Mi smo sada u sred izbora, prvo izbora za predsjednika parlamenta, sa izbora za naše predsjedavajuće odbore, koordinatore, za pozicioniranje u svim tim odborima, za traženje svog mjesta, jer vi ovdje ne možete ništa učiniti sami. Znači, vi morate sklapati savezništva, vi morate tražiti, umrežavati se i tražiti sve one koji će vam pomoći progurati one dosije na kojima radite i koji su u vašem interesu, znači u interesu vaše zemlje i u interesu vaših građana za koje se zalažete, i zato morate raditi ta savezništva, tako da će, da je izuzetno interesantno vidjeti i sva ova lobiranja po hodnicima za ova prva biranja. Vidjet ćemo, po meni, sa jedne strane postoji jedna izuzetna frustracija sa neizlaskom Velike Britanije i sa ovim izborom, znači, njihovih zastupnika koji na neki način prave jedan određeni disbalans, jer vi koliko znate, oni su napravili izbore, znači Velika Britanija koja i dalje je na granici tog izlaska, ali sa ovim svojom, sa konstelacijom postojećom i svojih zastupnika, od kojih je jedan veliki broj u socijalistima, znači u toj progresivnoj stranci, pravi jedan određen i disbalans u ovim sadašnjim pozicioniranjima i izborima, znači pravi jedan neprirodnu snagu moći pokazuje, koja apsolutno nije realna, jer oni trebaju da izađu, znači njihova volja je ta koja je da su na putu izlaska iz Europske unije. Danas smo imali isto jedan incident i sa njihovom tom Brexit strankom dok se puštala himna Europske unije, znači jedan nekulturan čin okretanja leđa na samo sviranje himne Evropske. Znači, imat ćemo jednu borbu uticaja, borbu u stvari tih protuevropskih osjećaja, svega onoga što smo govorili prije i tijekom ove kampanje. Znači, populisti nisu predvladali na izborima, ali oni kroz ta jednu kontrolu medija, kroz kontrolu ovih osjećaja, znači kroz pravljenje skandala, prave jedan privid frustracije u ovom određenom trenutku, tako da sve su to situacije u kojima ćemo tek kada se poslože formiranje vlasti, formiranje predsjednika, kada budemo utvrdili kako će se formirati sadašnji parlament, jer mi ništa ne znamo. Znači, dok sve nije podijeljeno, ništa nije odlučeno, dok nije dogovoreno, znači dok nije napravljen konačni dogovor. Tako da, koliko god je ovo sve svježe i novo, istovremeno i dosta napeto, jer Europski parlament mora, kako bi odigrao svoju pravu ulogu koju ima i koju je stekao Lisabonskim ugovorom, znači ulogu kontrolora i komisije i nadzornog tijela, znači svega onoga što komisija koristi i svih tih legislativa koje donosi, znači mora da bude jak, mora da ima jaku ulogu, mora da ima jakog predsjednika, mora da ima
i odlučne sve članove tog parlamenta, iskusne, koji će znati balansirati između vijeća, jer to je najveći primjedba koju čujem, da će imati dosta kompliciran u početku i taj odnos i u trijalozima i sa vijećem i sa komisijom. Znači, trebat će dosta vremena, znači, da se uspostavi taj jedan balans koji jeste napravljen Lisabonskim ugovorom, ali da se na pravi način postigne sada kada se konačno postigne i dogovor o tome ko će i kako raspodijeliti ove odgovarajuće uloge koje smo na izborima stekli. Mi smo kao Evropska pučka stranka pobjedili, mi smo najjača grupacija u ovom Evropskom parlamentu i trebamo jednostavno da imamo i najveću odgovornost za Evropu, imamo i najveću odgovornost za jednu stabilnost i za smjernice kojima će se Evropa voditi nakon uspostavljanja svih razina vlasti. Hvala. Spomenuli ste odbore u kojima biste htjeli, odnosno ćete biti aktivni. A što je sa izaslanstvima Europskog parlamenta? Hoćete li ponovo biti u jednom od njih koji će biti zaduženi za zemlje Hrvatskog istočnog susjedstva? Kakve su vaše želje i planovi? Pa da, ja sam tražila da budemo izaslanstvo za Bosnu i Hercegovinu, pošto je apsolutno to fokus i moje najveće biračko tijelo jeste iz Bosne i Hercegovine. Znači, Hrvati su masovno dali svoje povjerenje HDZ-u na ovim izborima i sa svim tim povjerenjem i sa svim glasom i mandatima koje su nam dali, mi imamo i obavezu da djelujemo. Ja imam i tekako snažnu obavezu da radim na pitanjima za koje sam se zalagala i u proteklom mandatu, tako da se nadam da ću biti dio te izaslanstva za Bosnu i Hercegovinu i nadam se da ću biti sudjelovati u izaslanstvima u kojima sam već sudjelovala prije i u kojima sam djelovala putem izvješća kao izvjestiteljica, tako da ću moći u punini ostvariti sve ono što i činim kroz odbor za vanjsku politiku. Ali sve ćemo to vidjeti nakon što se raspodijele ove sadašnje funkcije o kojima smo govorili. Znači, mi već imamo naznake u kojima ćemo odborima sudjelovati i nakon izbora za predsjedništvo parlamenta bit će konstituiranje istih tih odbora, te će se nakon toga i konstituirati i delegacije za određene zemlje. Gospodine Sokol, već ste spomenuli i vi odbore u kojima ćete biti aktivni. Međutim, koje područje osim toga su vam posebno pri srcu i u kojim i gdje biste zapravo htjeli uložiti i podijeliti svoje znanje za EPP, za Europski parlament i za Hrvatsku? Možemo li od vas i vaših vršnjaka, mlađih zastupnika u EPP, očekivati neke nove inicijative u ovom novom sazivu? Svakako, već sam spomenuo one glavne prioritete, znači to je borba za interese naših birača iz Republike Hrvatske i same Republike Hrvatske, znači kroz gospodarstvo, kroz zajedničko tržište, zaštitu potrošača, energetiku, velike projekte i tako dalje. To su stvari koje su nama od svakako izuzetnog značaja. I tu ima jako puno prostora da se stvari poboljšaju i svakako će i tu biti inicijativa, s tim da ja svakako napominjem da pravo predlaganja propisa ima Europska komisija, ekskluzivno pravo, tako da mi kao zastupnici ne možemo sami predložiti zakone formalno, ali možemo i tekako utjecati kroz amandmane, kroz prijedloge poboljšanja onoga što dođe, kako da se stvari poboljšaju. A možemo naravno ići i kroz neke druge neformalne oblike kao što su rezolucije, deklaracije i sl. Tako da svakako ću se boriti za ono što su interesi naših građana, što su interesi ljudi iz Republike Hrvatske, same Republike Hrvatske, znači nacionalni interesi u području gospodarstva, zajedničkog tržišta, zaštite potrošača, energetike, također i obrazovanje bih svakako spomenuo. Mislim da to je izuzetno značajno. Ja sam dolazim iz tog sektora, bio sam pomoćnik ministra znanosti i obrazovanja i tu postoji puno područja za poboljšanje. Od povećanja sredstava za Erasmus i stipendija kako bi našim studentima bilo lakše kad odu u nekakve zemlje gdje su više cijene slično, kako bi mogli lakše tamo preživjeti to razdoblje razmjene. Također i područje znanosti, znači ovog istraživanja koje spada u odbore u kojem bih vjerojatno trebao biti. Znači, tu isto ima puno prostora da se ti natječaji prilagode više
manjim sveučilištima, manjim znanstvenim zajednicama, akademskim zajednicama kao što je ova naša u Hrvatskoj. Tako da mislim da tu mogu jako puno toga napraviti i jako puno dobroga donijeti i kroz djelovanje u Europskom parlamentu i za Republiku Hrvatsku. Naravno, tu je pitanje idućeg sedmogodišnjeg proračuna, to je izuzetno značajno. Znači, to je ovo, za ovo razdoblje 2021. do 2027. Ključni pregovori će se voditi iduće godine. To je bitna uloga svakako vijeća, odnosno Europskog vijeća, kojim će Republika Hrvatska predsjedavati, ali mi u Europskom parlamentu svakako možemo dati svoj obol tu. Nama je od izuzetnog značaja da alokacija za Republiku Hrvatsku ostane dovoljno velika, znači da sredstva iz europskih fondova budu dovoljno velika i za idućem sedmogodišnjem razdoblju, kako bismo još brže mogli smanjiti tu razliku u gospodarskoj razvijenosti odnosno na zapadne zemlje. Pozitivne pomake već imamo i vidi se kako smo sad počeli stvarno kvalitetno koristiti fondove, usprkos onom nasljeđu SDP-ove vlade koja nam je ostavila samo 9% ugovorenih sredstava. Sad je to već skoro 70%. Do kraja ovog sedmogodišnjeg razdoblja ćemo biti blizu 100% ugovorenih sredstava, a to se vidi na krajeva i u gospodarskom rastu. Republika Hrvatska trenutno ima najjači gospodarski rast, na samom je vrhu Europske unije. U tom smislu vjerujem da ćemo uz pomoć europskih sredstava iz europskog proračuna, iz europskih fondova, strukturnih fondova također nastaviti u tom smislu i dalje. Zato nam je jako bitno da se ovdje i u parlamentu i kroz vijeće izborimo za to da za Republici Hrvatskoj ta sredstva ostanu na visokoj razini, da se odrede kvalitetno prioriteti, još bolje nego što su bili određeni možda u ovom prethodnom razdoblju i da doista svi mi u Hrvatskoj od toga možemo vidjeti konkretne koristi, da Hrvatska postane razvijenija, da standard ide prema gore, još brže nego što ide sada i da mladi ljudi i svi oni koji bi otišli iz Republike Hrvatske u Republici Hrvatskoj koji ostanu, da to mogu privređivati, zarađivati za život, osnovati obitelj, mislim da svi to želimo. Spomenuli ste hrvatsko predsjedanje koje će 1. siječnja 2020. preuzeti Hrvatska nakon što su ovih dana Rumunji predali svoju palicu predsjedanja Finskom. Što zapravo to znači za Hrvatsku, ali i za hrvatske zastupnike u Europskom parlamentu i koliko će hrvatsko predsjedanje i aktivnosti u Hrvatskoj i u Briselu i u Strasburu biti vrlo važni? Što zapravo očekujete? Predsjedanje je prije svega jako dobra prilika za Hrvatsku da se u punom smislu pozicionira ovdje u europskim integracijama i da ojačamo svoju poziciju. Jednu stvar, odnosno jedan aspekt sam već spomenuo, to je pitanje ovog sedmogodišnjeg proračuna, gdje naravno da ona ko predsjedava vijećem i u tom smislu može davati, određivati jedan ritam, jedan ton i usmjeravati taj proces onako kako zapravo svima nama u Republici Hrvatskoj i odgovara. Naravno da je jako bitna suradnja između zastupnika i vlade u tom smislu, da te aktivnosti budu koordinirane, da ono što radi vlada kroz vijeće i kroz nacionalne politike, da mi to guramo i ovdje u parlamentu kroz odbore, kroz izvještaje, kroz eventualne amandmane na propise, znači kroz sve one inicijative kroz koje mi možemo u parlamentu djelovati. Mislim da tu ima jako puno prostora, mislim da je to pokazatelj da Hrvatska postaje sve važnija i važnija u tom europskom kontekstu, čak i važnija nego što njena možda površina ili BDP na prvu sugeriraju. Vidi se to i po izboru naše ministrice Marije Pejčinović-Burić za glavnu tajnicu Vijeća Europe. Dakle, mislim da Republika Hrvatska postaje sve značajnija, da se sve bolje pozicioniramo. Kao najmlađa zemlja za to uvijek treba vremena, ali mislim da otkad je vlada HDZ-a, odnosno Andreja Plenkovića, preuzela dužnost, da se doista vide veliki iskorac u tom smislu i vjerujem da će ovo predsjedanje doprinijeti da u tom smislu se napravi još dodatni iskorak i dalje. I mislim da će svi u Hrvatskoj od toga imati koristi. Gospođo Zovko, spominjanje hrvatskog premijera i hrvatske predsjednice u svjetskim medijima kao mogući kandidati za ostale funkcije Europske unije zasigurno je dodatno priznanje za najmlađu članicu Europske unije i njezine političke elite. Kakva su vaša zapažanja europske percepcije Hrvatske i njezinih vodećih političara? Pa evo, samo spominjanje, u stvari samo imenovanje našeg premijera Andreja Plenkovića za pregovarača u ime Europske pučke stranke o budućoj poziciji predsjednika Europske komisije je najveća nagrada i najveći pokazatelj koliko je on cijenjen i koliko se respektira sve ono što je on učinio i što čini na jednom jakom pozicioniranju Evropske unije i na jednoj jakoj ulozi Evropske pučke stranke u svim onim dužnostima koje ona treba da zauzme.
On je izuzetno respektabilno proveo čitav ovaj proces pregovaranja za predsjednika Evropske komisije i za pregovaranja za našu, znači, za našu pučku stranku, svih onih pozicija koje bi trebali dobiti. I na neki način samo njegovo spomen imena izaziva respekt kod ljudi, jer on zadovoljava sve one pozitivne, znači, traženja što bi jedan kandidat ili što bi jedan, mi znamo da apsolutno kandidat naše Evropske pučke stranke je gospodin Weber, ali imamo takav ponos da imamo našeg premijera koji u stvari zadovoljava sve uvjete koje niko od ovih drugih apsolutno kandidata na aktuelnih ne zadovoljava. Tako da mislim da ono što Evropska pučka stranka čini kroz ulogu premijera Plenkovića i predsjednika naše stranke, davajući mu puno povjerenje u čitavom ovom jednom osjetljivom procesu, je najveća nagrada za Republiku Hrvatsku. Znači, Republika Hrvatska je ovim pokazala da može da kroz lik i kroz sve ove aktivnosti koje premijer čini, znači da kroz nakon ovih izbora da se nađe jedna stabilnost, da se pomire svi onih utjecaja i sve traženja istočne i zapadne Europe, juga i sjevera, da se nađe jedan balans, da se zadovolje svi interesi, da se niko ne osjeća ostavljen, da su sve vrijednosti, da se niko ne osjeća manje vrijedan u ovoj raspodjeli funkcija, je najveća nagrada i najveći pokazatelj samoj Republici Hrvatskoj i svim građanima koliko je postignuto ovdje i u Evropskom parlamentu, jer mi znamo da je premijer Plenković bio zastupnik u Evropskom parlamentu. Ja sam naslijedila mandat nakon što je on otišao i preuzeo, znači, dužnost premijera. I to je jedna najveća nagrada. To je pokazatelj svim Hrvatima i Hrvaticama koliko se može učiniti ukoliko imate izvanredne sposobnosti, ukoliko ulažete u sebe, ukoliko date najbolje i najkvalitetnije ljude. Jer ovdje se štite interesi svih građana Republike Hrvatske kroz samu svoju, znači, izvrsnost, kroz ulaganje u sebe, kroz slanje najboljih kandidata, najboljih zastupnika, i mislim da je to premijer isto tako učinio sa i ovom listom i sa svim mojim kolegama koji su ovdje došli, koji će apsolutno koristiti sve svoje sposobnosti, znači, i sve ono što oni znaju da opravdaju i da se bore za hrvatske interese. Jer hrvatski interesi se štite i brane na onaj način na koji premijer Plenković to čini. On je sada apsolutno ne isilazi sa svjetskih medija i sa evropskih medija. Ja sa ponosom čitam i spominjanje njegovog imena. On je u stvari top. On je taj naš vrhunski reprezentativac koji mi vrlo često znamo u sportu da valoriziramo, ali u politici vrlo rijetko znamo da nagradimo i znamo da pohvalimo. Vi tek kad ste ovdje, kada ujutru čitate za doručkom, ne znam, Figaro ili Le Monde ili Financial Times i vidite sa kolikim se poštovanjem spominje njegovo ime, to vas čini ponosnim što ste Hrvati, što pripadate toj stranci i što predstavljate tu stranku ovdje u Evropskom parlamentu i te građane u Evropskom parlamentu. I na samom smo kraju emisije s molbom za kratkim odgovorom. Koju poruku šaljete građanima i biračima na početku ovog saziva Evropskog parlamenta? Što od vas i vaših hrvatskih kolegica i kolega mogu očekivati građani Hrvatske, gospodine Sokol? Europski parlament i Europska unija su od izuzetnog značaja za sve Hrvatice, Hrvate, građane i građanke Republike Hrvatske. Ja mogu obećati da ću se boriti za njihove interese, da ću se zalagati za one demokršćanske vrijednosti koje su u temelju naše stranke, u temelju same Europske unije. Na kraju krajeva, ja kao nego koji je magistrirao i doktorirao na Katoličkom sveučilištu i koji je docent na Hrvatskom katoličkom sveučilištu, svakako ću nastaviti te vrijednosti promovirati i dalje. Mislim da imamo znanja, imamo sposobnosti, da smo to i dokazali i kroz naše životopise i kroz naše dosadašnje karijere. Evo, mogu govoriti
stvoriti u sebi i kroz Ministarstvo znanosti i obrazovanja i kroz znanstvenu akademsku zajednicu i kroz Hrvatski sabor, da ću zastupati naše nacionalne interese, da ću zastupati interese onih koji su me izabrali, da ću nastojati maksimalno približiti tu Europsku uniju svima njima, da svi oni od toga imaju koristi, da ću raditi za njihove interese koliko god budem mogao u vrlo konkretnim praktičnim stvarima i mislim da možemo svi zajedno i da kako napraviti Hrvatsku bolje mjesto uz pomoć ovog okvira koji nam Europska unija daje. Hvala. Gospođo Zovko, što od vas mogu očekivati naši građani u ovom vašem novom mandatu? Pa evo, ono što sam i do sada činila u svom proteklom i u svom čitavom životnom mandatu, a to je da ću se boriti za Hrvate gdje god oni bili, da ću se boriti za mir i sigurnost Hrvatske i njenih granica. Kroz Evropski parlament da ću se truditi da valoriziram sve ono što Hrvatska jeste, što Hrvati jesu i na najbolji način pokušati pomoći da sve ono što se ovdje donosi od svih tih legislativa na najbolji mogući način utiče na svakodnevni život hrvatskih građana. Zbog toga sam birana, zbog toga sam ovdje, zbog toga tu i djelujem i vjerujem da Evropa je tamo gdje god su Hrvati. Znači, Hrvati trebaju da dobiju ono što je najbolje od Evropske unije, jer to je ono za što je bila i tekovina i naše neovisnosti, sve ono što je i pokojni predsjednik Tuđman za što se zalagao. I mislim da je naša dužnost da se izborimo do kraja, a najviše od svega toga je da Hrvati, gdje god oni žive, prije svega u Bosni i Hercegovini, da budu ravnopravni i da budu sigurni, da budu sigurni u jednoj zemlji koja treba da bude integrirana u Evropsku uniju, a ne da bude opasnost na granicama Evropske unije. Najljepše zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji i želim puno uspjeha u vašem radu u novom sazivu Europskog parlamenta koji je započeo ovoga tjedna u Strasburu. I toliko u emisiji Srca Europe iz Strasbura. Gosti današnje emisije bili su Željana Zovko, hrvatska zastupnica HDZ-a u Europskom parlamentu i Tomislav Sokol, novi zastupnik HDZ-a u Europskom parlamentu za Europsku pučku stranku. Zahvaljujem na pozornosti i interesu. Ja sam Alen Legović. Ostanite nam vjerni i dalje u 2019. u drugoj polovici ove godine. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.